Održan je 13. po redu sastanak i sa sindikatima, predstavnicima državnih službi, prije toga i sa javnim službama. Evo, čuli ste sindikalnu stranu, dakle s naše strane i taj razgovor kao i svi do sada uvijek smatramo konstruktivna razmjena mišljenja, razmišljanja i slično. Završen sastanak na način da je zatražen sa sindikalne strane još jedan dodatni razgovor o kojem ćemo se mi očitovati u roku koji smo dogovorili, dakle sredinom idućeg tjedna ćemo iskomunicirati koji su i da li će biti održan nekakav idući sastanak, a sukladno tome ćemo onda vidjeti razvoj daljnjih događanja. Bojite li se štrajka? Ne bih sad uopće govorio nekakav strah, bojazan ili ovo ono i niti najavljivao bilo što što bi bilo u budućnosti. Ja sam puno puta govorio o onome štrajku koji je bio održan, pa ću se i na njega referirati, smatram da do njega stvarno nije trebalo doći, da pače, jer mislim da smo mi kao vlada značajno povećavali svih tih godina i sve to vrijeme osnovice i materijalna prava zaposlenika državnih i javnih službi, međutim na kraju smo svjedočili praktički i gotovo najvećem štrajku u povijesti Republike Hrvatske, koji usput budi rečeno baš bio na neki način netom prije izbijanja najveće pandemije koju naša generacija pamti. A zašto samo ostajemo pri 2% ministre? Zar nema prostora za povećanje osnovice baš nikakve do kraja godine? Pa evo sada ako imate sljedeći jedno sat i pol vremena da vam objasnim, da dam okvir razloga i svega, svih ovih sastanaka smo o tome dosta razgovarali, okolnosti i cijela, ja bih rekao, okolina zapravo od nas sve skupa zahtjeva da budemo odgovorni na svakom području. Ja sam nebrojno puta i kolega Aladović i kolega Malenica i svi državni tajnici i ravnatelji koji sudjelujemo na tim sastancima nebrojno puta jednostavno otklonuo bilo kakvu vrstu insinuacije da su naši zaposlenici, da su materijalna prava i plaće ono što dolazi na kraju. Ne, nisu nikad niti bila, niti će biti, ali imaju naravno jednaki tretman kao i neki drugi stvari u kojima u ovakvim izazovnim, a i ne i manje izazovnim okolnostima vodimo brigu. I mislim da smo pokazali svih ovih godina da upravo politika plaća je jedna od važnijih i što se tiče prije svega kvalitete usluge koje državni i javni sektor daje građanima, odnosno poreznim obveznicima, svima onima koji uplaćujući poreze i doprinose zapravo i plaćaju, odnosno isplaćuju naše plaće.